30 godina mještani općine Vladislavci kao i okolnih naselja kažu kako se od danas više ne moraju brinuti hoće li se prilikom posjete liječniku još više razboljeti. Naime, staru zgradu ambulante zimi je bilo teško grijati, a ljeti hladiti, a i prokišnjavala je. Koristila se stara ambulanta, stari dom zdravlja, nekadašnja 100-godišnja zgrada koja je korištena na izlazu iz naselja Vladislavci. To je bio jedan objekat koji je dugo godina se koristio kao ambulantni prostor, koji je na kraju krajeva svojim zubom vremena više nije bio adekvatan niti za rad liječničkog osoblja, a niti za dolazak pacijenata. Nakon 2 godine izgradnje, mještani Vladislavaca u svom mjestu imaju novu ambulantu Doma zdravlja Osijek, u kojoj je smještena obiteljska medicina, stomatološka ambulanta i to s najsuvremenijom opremom. Ja sam izuzetno sretan da se danas dogodilo nešto što se za jedno mjesto, budimo iskreni, događa jedanput u 50 godina. Zgrada je prekrasna, uređena po najnovim standardima i uz dobro čuvanje i održavanje ona će doista služiti ovome mjestu i svim stanovnicima, jer cilj nam je da stanovnici u mjestu u kojem žive obave što više usluga mogu. Zemljište za novu ambulantu osigurala je općina, a izgradnju i opremanje financirala je Osječko-baranjska županija. Župan Šišljagić mještanima Vladislavaca danas je uz to darovao i 10.000 kuna vrijedan EKG uređaj. Ukupna investicija je 2.350.000 kuna. U roku od 2 godine izgrađen je ovaj objekt, ja mislim vrlo kvalitetno i po visokim standardima. Nadam se zadovoljstvu mještana Vladislavaca, naravno i okolnih mjesta, s tim da evo želja mi je da i što manje posjećuju ambulantu, dakle da ne moraju dolaziti ovdje liječice, ali onima kojima je to potrebno u svakom slučaju naići će na visoku razinu zdravstvene usluge. U sklopu ambulante pripremljen je i prostor za ljekarnu koji također odgovara najvišim standardima. Na ovom trenutku ljekarna ne može početi s radom jer se još čeka na odobrenje Ministarstva zdravstva koje bi, nadaju se, u županiji uskoro trebalo stići.